Rješavamo vektore za sedmi razred, može biti prvi srednji ili treći ili matura. 386. pod D. Kaže odredi vektor jednak vektoru BF. Sad ćemo si ovdje zacrtati BF. BF je ovo tu. Što su jednaki vektori? Jednaki vektori su vektori oni koji su istog smjera, iste orijentacije i jednake duljine ili iste duljine. Znači ovdje taj vektor jednak vektoru BE može biti jedino vektor ED. Znači rješenje ovog ovdje pod D je ED vektor. Ako vam treba još dodataka o jednakim vektorima, upišite jednaki vektori u YouTube tražilicu i otvorit će vam se naših jedno 5 do 10 videa. Video instrukcija na tu temu. I to je to od nas za vas.